Zbog izuzetno teške i vanredne situacije izazvane rastom cijena energenata, ove godine poljoprivrednici širom Bosne i Hercegovine su u jednoj nezavidnoj situaciji. Još krajem marta vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela je odluku o podjeli goriva iz robnih rezervi poljoprivrednicima širom zemlje kao hitnu intervenciju uslijed rasta cijena energenata na tržištu, a kako bi se pomogla proljetna sjetva. S tim u vezi, poljoprivrednicima s područja grada Tuzle podijeljeno je po 50 litara goriva po hektaru obrađene površine. Admir Ahmetović, stručni saradnik za poljoprivredu i ruralni razvoj u gradskoj upravi Tuzla. Uslovi su bili, znači, poljoprivredni proizvođači koji su ostvarili 2021. godine podsticaje, odnosno novčanu podršku na federalnom i kantonalnom nivou i koji su ažurirali podatke za tekuću godinu. Po jednom hektaru je bilo 50 litara znači, podrška. Tako da sada, s obzirom da evo kreće proljetna sjetva i da su enormne cijene goriva, mislim da će im svakako dobro doći. Ovo je prvi puta da poljoprivredni proizvođači dobiju od vlade federacije ovaj vid podrške kao interventnu mjeru. Oko 130 poljoprivrednih proizvođača sa područja grada Tuzle ostvarilo je pravo na ovu beneficiju. Podijeljeno je ukupno 8.500 litara goriva. Među onima koji su dobili gorivo su i Zoran Jokić, poljoprivrednik iz tuzlanskog naselja Brgule. Zoran kaže da će im gorivo dobro doći s obzirom na previsoke cijene repromaterijala na tržištu. Ovo gorivo sad što ćemo dobiti, ono je dobro nam dođe, s obzirom na ove cijene i to, dođe nam dobro pomoć. Malo ćemo sad opet pojačati, mi smo uložili već u neke zemljišne radove, sad ćemo još pojačati. Ja sam planirao 50-ak duluma posijati kukuruza, silaže i klipa. Imam pšenice, jedno 10 duluma posio sam. Ja ne znam kome se dižu ove cijene. I zašto se dižu cijene? Evo imamo mi recimo fabriku prehrane Kana u Lukavcu. Ja sam prošle godine plaćao 12,5 maraka, 25 kila vreću, ove godine 55 maraka. Ko diže cijene te? Mi ćemo posijati, ali vidjet ćemo kad budemo predavali koliko će biti. Istog mišljenja je i poljoprivrednik Anto Petrović. Iza njega jedna teška godina, prvenstveno, kako kaže, zbog cijena gnojiva. A ovo znači život. Da s Bogom dali i prije i malo više, ali sad ćemo mi, kako nam je tako je. Kakva vam je bila evo ova godina, odnosno šta očekujete ove godine što se tiče poljoprivrede? Ova prošla je bila loša, doboga, suša je bila, uništila je sve, ali ovo evo imamo kako je vrijeme, vidit ćemo kako će biti ova. Ako nam malo pomognu, bit će. Odšlo su cijene, gnojivo odšlo, ja sam kupao prošle godine i vreću kana za 13 maraka za 53. I to ne mora izdržati, mnogo jače zemlje od naše ne mogu izdržati ovo. Ali eto, mi se nadamo da će to proći kako treba. Besplatno gorivo za poljoprivrednike dodjeljuje se proizvođačima na temelju odluke Vlade Federacije Bosne i Hercegovine o davanju na trajno korištenje bez naknade dizel goriva u količini od 1 milion i 400 hiljada litara iz postojećih zaliha federalnih robnih rezervi.